Dok se pacijenti žale na skupe lijekove i loše uslove liječenja, zdravstvene vlasti iz BiH, Srbije, Hrvatske, Slovenije i Makedonije okupili su se na konferenciji u Banja Luci kako bi ukazali na probleme finansiranja javnih zdravstvenih fondova. Ne nudeći konkretna rješenja, na skupu je konstatovano da je zdravstvo u teškom položaju u svim zemljama, te da se u Republici Srpskoj izdvaja najmanje novca po glavi stanovnika, uprkos tome što zbog zdravstvene politike u Srpskoj, pogotovo u posljednje vrijeme, negoduju pacijenti iz nadležnog fonda, podsjećaju da uvijek može biti i gore. Zdravstvena zaštita koju imaju naši osiguranici da nije onoliko puta lošija koliko mi puta imamo manje sredstava nego što su fondovi u okruženju. Čini se da princip solidarnosti u zdravstvu još dugo neće napustiti ove prostore. Taj princip pogotovo važi u vrijeme krize, priznaju i slovenački učesnici skupa. To je veća kriza, što veću solidarnost treba napraviti, inače nastradaju oni koji su najsiromašniji. Visoka politika i velike riječi sa banjalučkog skupa ne znače mnogo pacijentima u Srpskoj koji mjesecima negoduju zbog toga što su mnoge lijekovi skinuti sa A liste, zbog čega je njihova cijena drastično povećana. Miroslav Beneta 23 dana protestuje, a 15 dana ne uzima lijekove jer kaže nema novca ni za hljeb. Ne traži samo da se riješi njegov problem, već da se svim građanima omogući, kako kaže, osnovno ljudsko pravo na život. Moje recimo invalidina je 175 maraka, moji lijekovi su 217 plus trakice za mjerenje šećera 50. Znači 260 maraka ja trebam dati, 70 za lijekove. Odakle? Beneta je sa svojom suprugom danima protestovao u Doboju, a posljednjih 8 dana je u parku u blizini zgrade vlade u Banja Luci. Predao je i peticiju sa potpisima građana da se lijekovi koji su skinuti vrate na A listu. Još nije dobio odgovor, a što duže čeka, to je njegovo ogorčenje u državu sve veće.